Kit za prihvat i othranu ptica u ornitološkom laboratoriju podijeljen je u tri sektora. Prvi sektor je za othranu ptica pijevica i revitalizaciju istih. Ovdje imamo i znači fazane i patkarice. Drugi sektor je za prihvat vrnarica i revitalizaciju. I ovdje imamo sve vrste vrnarica koje potom vraćamo natrag u prirodu. I zadnji sektor je sektor za galebove. I ovdje imamo znači, galebove koji mogu biti kao mladi pa otranjeni, ali mogu biti i oni koji više nikad neće letjeti, koji imaju amputirana krila i kojima je zapravo ovdje zadnje utočište. U našem centru za othranu ptica pazimo i na divlje ptice, pa im postavljamo ovakve kućice. Ovdje je čvorak unutra, napravili smo za čvorka iz otpadnih materijala, kora. I takve kućice su upravo one koje ptice najviše vole. Mi pazimo na ptice i htjeli bi da ima čim više ptica, te im omogućavamo čim više gnjezdišnih mjesta. U našem centru za othranu ptica imamo specijalan prostor za ptice grabljivice. Primamo male i srednje ptice koje ovdje dobijaju adekvatnu stručnu pomoć. Uz pravilnu prehranu svaka ptica grabljivica ima šansu za uspješno puštanje u stanište.
Svaka ptica koja treba othranu i pomoć kod nas dobiva kvalitetnu individualnu skrb i njegu. Stoga takve ptice imaju veću mogućnost da se vrate u svoje prirodno stanište. Među ostalog i utočište za galebove, kod nas stižu ranjeni na neki način izlježeni galebovi iz cijele Hrvatske, odnosno sa mora. Oni više ne mogu nažalost letiti, stoga ovdje dobivaju svu potrebnu skrb i njegu kako zaslužuju. U našoj udruzi poštujemo živo ptice, znači nama su ptice prijatelji. Tako da sve ptice i normalno galebovi kod nas imaju njegu i pažnju i poštovanje kako bi trebale sve ptice imati.